Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Evo što donosimo u ovotjednom izdanju emisije Kartolina. U sklopu humanitarne akcije Pedala solidarnosti, biciklisti i humanitarci odlučili su prikupiti sredstva za sportsku opremu djeci izbjeglo iz Ukrajine. Susreli smo ih u Trogiru. Jubilarna 30. obljetnica operacije Miljevci 1992. godine obilježena je svečanom proslavom u miljevačkom zaseoku Drinovci. Ostanite s nama u sljedećim minutama. Tri dana vožnje biciklom od Zagreba do Trogira nije lagan zadatak, no kada je riječ o humanitarnoj priči, sve postaje lakše i jednostavnije, kažu nam biciklisti Igor Toman i Ivica Lenard. Ovo je bilo sa srcem za akciju Pedala solidarnosti. Ja bih se prvo zahvalio svima u Trogiru koji su nas dočekali i podržali, osobito gradonačelniku i ljudima iz gradske uprave. Ja sam slavio 16.50. rođendan i bila je nekakva ideja da za jubilarac napravimo nekakvu humanitarnu vožnju, pošto kolega Ivica Lenard i ja to inače radimo i vozimo i dogovorili smo se da će to biti nekakva vožnja od Zagreba do Trogira. Zašto Zagreb i Trogir? Zato što sve naše humanitarke su u stvari kretale iz Osijeka, ovaj put smo htjeli to promijeniti, znači u Osijeku će završiti sve donacije koje mi skupimo, a skupljamo za djecu izbjeglice iz Ukrajine kojima ćemo kupiti sportsku opremu, znači sav novac, sve donacije će završiti u Osijeku, a naša sama vožnja je startala iz Zagreba i završila u vašem prekrasnom gradu Trogira. Kako je uopće sama utrka izgledala, to je sama vožnja od Zagreba do Trogira, kakve prepreke ili? Pa više mi nismo ni u najboljim godinama i obojica smo ratni vojni invalidi i bilo je dosta naporno. Znači morate voziti noću, jastavo nikad ne spavate, to su dvije noći sad iza nas, sunce, bilo je dosta velika temperatura. Dosta smo pili, dosta smo se trošili, ali evo, završili smo i čekamo rezultate da vidimo koliko smo novčano skupili i to će nam biti nekakva satisfakcija cijela ovoga projekta. Doček je bio ispred kule Kamerlengo. Prisustovao je i gradonačelnik grada Trogira Ante Bilić. Pa je, evo, čiji su nas obratili i zaklade Slagalica, ide kolektiva da se pridružimo i pomognemo njihovoj humanitarnoj akciji koju su proveli u biti za djecu Ukrajine za nabavu sportske opreme u Osijeku. Mi smo se tome odazvali, osvajno svaka čast. I jučer po ovim vrućinama i odvoziti tu dionicu, znamo da sigurno nije bilo lako i bilo na iznimno zadovoljstvo se pridružiti ovoj akciji. Ja sam vam mogu čestitati i zahvaliti organizatorima na tome što smo odradili i mi ćemo i dalje podržati ovakve istične. A do sada pomoć Ukrajini, kojim je smjer od samog početka priče? Pa je, imali smo u više navrata, znamo da imamo neke gradove prijatelje u Ukrajini i da imamo velik broj ovdje smještenih Ukrajinaca preko 250 trenutno i da smo kao grad odradili sve ono što je bilo na nama, naravno nismo to puno ni gurali u medije, smatramo da je to nije ni mjesto ni vrijeme i sigurno da ćemo i dalje pomagati, evo nažalost taj rad se i dalje odvija, samo se možemo naći šta prije završiti, da ćemo svi uraditi. Biciklistički dvojac je prošao 540 km s ciljem prikupljanja sredstava za kupnju sportske opreme djeci iz ukrajinskih obitelji. Biciklisti potvrđuju, bili smo spremni. Rekreativnim biciklizmom i pomalo trčim u sportu jesam, tako da to se da odraditi. Ljudi mislim ne da se da se odraditi, ali mora biti stvarno jak motiv jer ljudi na samom početku odustane, kad ovako to treba odraditi, meni je sad to bilo naporno. I sad da mi se neko kaže, aj sad ponovo, nemoj mi to sada gure. Treba proći neko vrijeme da se malo to odmorim i to se skupa. Znači naporno je, ali kažem, kad je dobar motiv, kad je dobra ekipa, ide. Pedalom do dječjih nasmijanih lica. Ovoga puta jedini cilj. Na svečanosti nazočni su se još jednom prisjetili dana 21. lipnja 1992. godine kada je munjevitom akcijom Hrvatske vojske i policije oslobođen 108 km četvornog okupiranog područja i svih 7 miljevačkih sela. Točno 30 godina od jedne akcije briljantne koja je trajala jedan dan, ali zalog toga je jedna vrlo dobra priprema, dva i pol mjeseca jedno izviđanje dubinsko unutar Miljevaca, naši dečki su odradili vrhunski posao i mi smo nakon odluke 19. da krenemo uveče
malo smo morali nešto odgoditi, krenuli smo 20. uveče i 21. u 2-3 sata, kako ko, koliko je bilo daleko, ljudi su stigli na odredišta, odnosno u Split, jer takav je bio dogovor. Akcija je bila zamišljena, išlo se iz tri pravca, bilo je oko 20 grupa, svaka grupa je imala svoga vodiča, svaka grupa je znala svoj zadatak. Na Miljevcima je takav teren da se vrlo malo moglo pomoći jedni drugima, znači svak je bija u stvari ovisan o sebi i o svom uspjehu. I četiri pripadnice pješaštva 113. Šibenske brigade aktivno su sudjelovali u ovoj briljantnoj akciji: Željka, Anita, Marija i Marijana. Sudjelovali su i četiri žene, sudjelovalo je puno maloljetnika i puno i starijih ljudi, i najvažnije naglasiti da su to sve snage, pričuvne snage četvrte bojne 113. brigade i treće bojne 142. brigade. U obližnjoj crkvi služena je sveta misa uz koncelebraciju brojnih braća svećenika i biskupa miru monsignora Ante Ivasa, predvodio je aktualni šibenski biskup monsignor Tomislav Rogić. Trebalo je tada, pre 30 godina, hrabrost. Trebalo je spremnosti na žrtvu, trebalo je sloge, zajedništva i mjere da se strahote može nadvladati, sažeti sve strepnje i opasnosti, razmišljanje i donesene odluke, te kako se prevladalo nevolje iskušenja, nemoguće je upariti. Najbolje su to učinili oni koji su iznijeli taj križ u toj dionici naše povijesti. Potom je služena molitva odrešenja grijeha pred spomenikom za duše poginulih hrvatskih branitelja sa ovog područja. Nakon toga grandiozno novo spomen obilježje svečano je otkrio Antonio Đidlić, nečak poginulog hrvatskog viteza, a blagoslov je udijelio šibenski biskup. Brojni načelnici i gradonačelnici susjednih gradova i općina sudjelovali su na svečanosti u Drinovcima. Po jednostavnom Domovinskom ratu nismo znali za županije, nismo znali za nikakve administrativne granice, bili smo svi hrvatski vojnici. I zato drago mi je što ovdje moji puno prijatelja, rodbine, danas obilježava zaista jednu od najvrijednijih obljetnica iz Domovinskog rata, poglavito na ovome području, jednu od prvih napadnih akcija, i zato jednostavno svi danas moramo biti jedno. Ovo je prva prava vojno-redarstvena, ali više vojna akcija Hrvatske vojske u kojem je oslobođen dio hrvatskog teritorija. Tako da evo, ova županija stvarno opravdava ovaj mač na svom grbu i pokazujemo da smo eto, odavde. Nazočan je na početku kratkih pozdravnih govora pozdravio čelni čovjek udruge veterana 142. Drniške brigade umrli pukovnik Draga Radeljak, čestitavši Miljevčanima na doprinosu obrane domovine, a posebno na briljanto izvedenoj akciji prije 3 desetljeća. U ime Miljevačkog sabora nazočnima se obratio Ivan Malenica, ministar pravosuđa i uprave Vlade Republike Hrvatske. Naglasio je kako je ova akcija podigla moral hrvatskim braniteljima i cjelokupno u hrvatskom narodu u tim teškim vremenima, te dodao kako je trebalo imati hrabrosti za ovaj veliki pothvat. Često prekidan pljeskom nazočnih okupljenja na koncu pozdravi ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, poručujući mladima da dođu pred spomenik i neka vide koliko je skupo plaćena sloboda, neka znaju da su ovdje živjeli junaci koji su nesebično položili živote za našu slobodu. To je poruka koju i danas 30 godina nakon briljantne akcije oslobađanja Miljevaca upućujemo poglavito našim mladima, da budu svjesni te činjenice, da se sloboda ne relativizira, da je sloboda skupo plaćena i da ju moramo čuvati. Hrvatski branitelji su najsnažniji kamen temeljac samostalne i suverene Republike Hrvatske. I zato sve moramo činiti kako bi hrvatski branitelji u društvu bili prepoznati kao netko tko je na poseban način zadužio svoj narod. Hrvatski branitelji su i danas ovdje s nama prisutni. Raduje me spoznaja da smo u proteklih 6 godina učinili ogromne napore upravo u svjetlu da u hrvatskom društvu uspostavimo ozračje gdje su hrvatski branitelji poštovani i vrednovani na način kako oni to zaslužuju. Na tome moramo i nadalje raditi. Nažalost, u ovoj akciji 6 je hrvatskih branitelja položilo svoje živote na oltar domovine, a 2 su teže ranjena. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom izdanju Kartoline. Budite s nama opet za tjedan dana, a do tada lijep pozdrav!